Za mjesec mart naknade će dobiti 102.507 boračkih porodica i to 83.589 korisnika porodičnih ličnih invalidnina, 4.821 naknadu za dobitnike ratnih priznanja i odlikovanja, te 14.097 debilisanih branilaca će dobiti svoju egzistencijalnu naknadu. Podsjećanja radi, u proteklih 6 godina nije bilo umanjenja naknada boračkoj populaciji, niti kašnjenja u isplatama, što je rezultat opredjeljenja Vlade Federacije Bosne i Hercegovine da je ovo kategorija naših sugrađana koja je najzaslužnija za odbranu naše domovine i da je potrebno učiniti sve napore kako bi ove ranjive kategorije društva osjetile što manje posljedice novonastale situacije koju je prouzrokovao virus korona.